kako da ti odgovorim, kako da za život svoj tebi zahvalim, stihovi su sklape, tebi sve ja predajem, izvođača Frane iz Posušja, autora teksta Nikole Jurišića, autora glazbe Luka Čolić, autor aranžmana Josip Vukovac. I love you. Jučer ga smo
Dvije stvari su meni iznova upale. Misao, a to su u kojoj situaciji su se sprijateljili Pilat i Herod. Ako ste zamijetili, kaže pismo, Herod i Pilat su bili teški neprijatelji. Međutim, u trenutku kad su trebali Isusa osuđivati i razapinjati, kaže, od tog trenutka oni su se sprijateljili. Koliko god ste snažni, vi ste sad ove promaške, koliko god ste učini, ma ja ću za svetoga Franju, ja ću za Isusa biti cijeli život vjeran. Čuvajte se da ne upadnete u napast. Napast je zlo koje stalno pred nas izgovara svoje rečenice. Napast je miris one hrane koju ti osjetiš kad postiš. Za njom vidiš. Svi putevi vode k njoj. Malo ni vas pozdravljaju. Ajde, poštovanje je li svaki? Ja, ja. Ajde, drago mi da vas vidim ovdje. Ti evo, on je kratko ispričao. Dakle, nadbiskup Zadarski, Želimir Puljić, mi smo ponosni da je nadbiskup ovdje, a ustao i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, a naš je. Iz Hercegovine, dakle, župa Blagaj, City of Vranjevići i ostalo. Drago mi je da ste došli, osobito mi je drago što sudjelujete na ovom duhovnom koncertu koji će večeras biti. Žao mi je što kiša pada, ali to je jedan blagoslov da će vjerojatno večeras biti lijepo u kazalištu. Evo, time ja završavam ovo. Hvala, oče, nećemo pljeskati, jesmo u crkvi. Oče, nadbiskupe, samo da ste došli među nas, mi smo već počašćeni, znam da imate puno obveza, hvala vam, drago nam je da ste ovdje u Zadru i da s ovim narodom molite i služite. Mi smo vam ponijeli male darove za uspomenu, ovaj smo napisali prigodu ovoga susreta, to je naša gospa Posuška i Posuškog kraja. Bio je Posušiju. Ovo je novi časopis, upravo ovih dana izišao Tragovi, časopis Franjevačke mladeži u Hercegovini i to. A ovo je knjižica duhovnih zvanja Posuškog kraja, mi smo kraj Boga duhovnih zvanjima, ima nas 127 živućih trenutno. Na 17.000 stanovnika. Pa je to mali znak. Jesi, imate dosta. Thank you.
Dobar dan. U tvojim rukama da si mi potrebna, ja znajem istina. A šta da radim kad je odru prijatelji moji, kad ode djevo ja na svoju, pa da sam oči. Ova sjava lice, znam to mi je.